Kada su nam dali dozvolu da možemo posjetiti rodno mjesto 9. marta 2001. godine, rekli su nam samo možete sa dva auta. Ali mi smo došli sa 7 auta i autobusom. Policija kao i tadašnji žitelji našeg mjesta bili su izgubljeni i iznenađeni posjetom u tolikom broju. Mi smo odlučili, vraćamo se na svoje i tu ostajemo. Pričaj nam na obilježavanju godišnjice povratka u naselje Lupe, mjesna zajednica Kučić-Kula kod Zvornika. Naime, mještani Lupa Hamzića i Ramića u ponedjeljak 9. marta prigodnim vjerskim programom obilježili su 19. godinu povratka. Bili su to teški dani, svašta se prošlo, ali mi nismo odustajali. Bilo je poteškoća, bilo je muka, bilo je svašta, bilo je uglavnom sve u svemu dobro je, hvala Bogu. Spavali smo u jednoj kući pa smo posle, kako smo iseljavali, tako smo ulazili pa smo došli u Melodinu u kuću. Tako, bilo je poteškoća, ali dobro je. Predsjednik mjesne zajednice podsjeća da je povratak na ove krajeve započeo 2000. godine u Lupe 2001. a današnji dan mnogo znači jer odavde iz Podrinja se brani država Bosna i Hercegovina. Tako, mjesnu zajednicu Kučić-Kula je krenuo 2000. godine, a zaseo Lupe svoj proces povratka krenuo kod 2001. godine. Mnogo nam znači, vjerujte mi da je povratak na Kučić-Kulu kao i ostale mjesne zajednice opštine Zvornika i ostale opština Podrinja, bedem Bosne i Hercegovine. Tu se brani Bosna i Hercegovina, tu se zadržava državljanstvo ili država Bosna i Hercegovina. Šta reći za sam proces povratka? Bilo je to izuzetno teško i mukotrpno vratiti se u ova naselja gdje su čak u Lupama Srbi koji su izbjegli iz federacije živjeli u kućama. Vjerujte mi da je bilo osvajanje kuće po kuću. Molilo se, plaćalo se, na sve mogući način se pokušavalo da se ti ljudi dislociraju na neka druga područja da bi se mi vratili u svoje domove. Taj proces povratka je izuzetno teško išao, ali hvala Bogu, uspjeli smo vratiti sve svoje kuće, obnoviti ih i evo danas, kao što vidite, ovaj narod ovdje poprilično solidno živi, ne mogu reći najbolji, jer vidite sami kakvi su uslovi države, ali je ipak na zadovoljavajućem nivou. Godišnjici obilježavanja prisustvovali su i bošnjački predstavnici vlasti u gradu Zvorniku, koji ističu da je veoma važno da obilježavamo ovakve datume, koji su i žalost, ali i radost, ali i podsjetnik šta smo sve prošli i gdje smo boravili dok se nismo vratili na svoje. Pa veoma je važno i značajno da obilježamo ovakve godišnjice, da se prisjećamo tih nekih naših događaja, tih nekih teških, a mogu reći slobodno i radosnih trenutaka iz neke naše nedavne prošlosti, kada smo se vraćali na svoje ognjišta posle izvjesnog vremena obitavanja po tuđim sredinama, vratili smo se u svoje sredine i ovo je jednostavno jedna je prilika, malo se susretnemo, razmijenimo određena mišljenja, razmotrimo neke eventualne planove za budućnost i tako. Pa naravno, mislim da je jako bitno, jako značajno da ljudi osjete i da vide da smo mi uvijek uz narod i da smo spremni uvijek saslušati njihova mišljenja, eventualne primjedbe, sugestije na naš rad i mislim da funkcionišemo dobro sa narodom. I koristim ovu priliku da čestitam ovim građanima mjesta Lupe na još jednoj godišnjici i nadam se ako Bog da ćemo u narednom periodu obilježavati još ovakvih i sličnih događaja, ali sigurno da pozitivnih i dobrih stvari i događaja. U Lupama se ne žale trenutno na život, uglavnom živi se solidno i što je najvažnije do sada iz ovog zaselka, nije zabilježen ni jedan slučaj odlaska omladine što je u današnjem vremenu prava rijetkost. Narod se uglavnom bavi svaštarenjem, dok je ipak glavni izvor finansiranja poljoprivreda, ali i penzije i invalidnine članova šehidskih porodica, međutim, pored toga dosta ovaj kraj pomaže i dijaspora. Pa iskreno, relativno dobar. Ono što jeste, što nam i stvara ostalom malo veće probleme, jeste ta omladina koja završava te škole, nema zaposlenja, ovo ostalo sve sad za sad što se tiče i bezbjednosti i infrastrukture, uglavnom su ti projekti već i završeni, obnova stambenih jedinica tu je već pri kraju, uglavnom relativno se živi, međutim eto samo je taj problem omladina da je ne bi slali dalje, problem prilikom zapošljavanja i to je to, ostalo sve možemo reći da je relativno dobro, da je život vratio se u neku normalu, možemo to slobodno reći, bilo je poteškoća, bilo je svega, međutim prevazišli smo sve uz Božju pomoć, u pomoć dobrih ljudi, međutim eto ta zaposlenja, vidjet ćemo u narednom periodu kako će to odvijati, ima omladine koja završava i stručne ispite, sve ostalo, znači treba zaposlenje i to je to. I tu bi se taj krug zatvorio da omladina ostaje ovdje. Hvala Bogu, djece ima mladog naraštaja, to je što je najvažnije, rađaju se djeca i to je ona
nekakva naša prednost u svemu tome. Za sad još nije zabilježen jedan slučaj odlaska negdje u inostranstvo, što ne znači da u nekom narednom periodu, ukoliko situacija ostane ovakva kakva jeste, teška za zaposlenje, da neće možda neko i odlučiti da ode. Jedan broj nas je zaposlen, jedan broj je penzionera, a ovi ostali, znači, što stočnim fondom, što poljoprivredom, uglavnom nalaze se određeni izvori, naravno ima tu i pomoći iz dijaspore od naših najbliže rodbine, tako da to je to u principu. Kao skoro i svugdje u svim mjestima povratka, ponovit ću se ponovo, znači ova omladina koja još imamo i sportiste, imamo i medalje, sve nam, znači, hvala dragom Bogu, ništa nam nedostaje osim eto tog omladinskog zaposlenja koje, da spriječimo tu omladinu. Za sad, ponavljam se ponovo, nijedan slučaj nije zabilježen da je neko otišao za inostranstvo. Oni ljudi koji su već odranije u inostranstvu, oni su tamo, dolaze ovdje, obnavljaju svoje kuće, dolaze na godišnje odmore i to je ona naša prednost. I evo, sama ova godišnjica povratka pokazuje da nas ovdje ima, da ovdje ima života, a naravno sve uz mjesnu zajednicu Kući škola, uz naše predstavnike vlasti, sarađujemo, živimo i to je to. Stanovništvo ovdje uglavnom živi od poljoprivrede. Mali broj ljudi je zaposlen u privredi. Jeste da dosta ljudi ili dosta porodica ima penzije. Vi svi znate da je iz ove mjesne zajednice puno ljudi stradalo na Bilom potoku. Tako da na osnovu tih stradanja uspjeli su ostvariti neka svoja egzistencijalna primanja, penzije. Uglavnom, teško je doći do posla. Znate da nacionalizam i dan danas dolazi do izražaja i u Zvorniku i u cijelom Podrinju. Teško je naći posao u Zvorniku. Ima nekoliko ljudi koji su zaposleni u federaciji, ali sve to malo. Pomoć stiže iz inostranstva, tu čovjek mora naglasiti da, vjerujte, da bi teško opstali ovdje da nije tih ljudi iz dijaspore koji dolaze, grade, ispravljaju svoje kuće, gdje domaći stanovništvo može da zaradi poneku i dnevnicu. U čaše Hida iz ovog mjesta prošle godine podigli su i spomen obilježje koje su finansirali kako svojim vlastitim sredstvima, tako i s pomoć svoje dijaspore, ali i prijatelja i humani ljudi iz svih krajeva, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i šire. U okviru današnjeg obilježavanja preduše šehida Lupa, Bijelog potoka i Bosne i Hercegovine, proučen je kelime i tevhid, a nakon podne namaza upriličeno je lijepo druženje uz ručak i kahvu.